Nije zgorega da se podsjetimo kako je to gospodin Đukanović učinio, pa evo i priloga moje koleginice Maje Lalić. Režija, da vidimo prilog. Želim također da vas obavijestim da sam donio odluku da podnesem ostavku na dužnost predsjednika vlade Crne Gore. Ova moja odluka nije iznenadna, niti ishitrena i nije donešena kako to tvrde neodgovorni pojedinci iz njima svojstvenih razloga, ni pod čijim pritiskom, niti iznutra, niti spolja. Ne mogu naravno ustvrditi da je to što sam radio bilo uvijek najbolje što je Crna Gora mogla dobiti tokom prethodnih 20 godina. Ali mogu da je to najviše i najbolje što sam znao i mogao i sa besprekorno čistom posvećenošću državi u kojoj živim i narodu kojem pripadam. Tako je Milo Đukanović po drugi put okončao svoju premijersku funkciju, ali ne i političku karijeru. Ostaće i dalje na vrhu DPS-a, posvetit će se, kaže, biznisu. Za nasljednika je odredio dosadašnjeg ministra financija Igora Lukšića, a trebalo bi taj predlog do kraja sedmice da ozvaniči predsjednik države. Ja sam siguran da će sa novim mandatarom doći do personalnih promjena u vladi. I ne zato što je to gospodin Lukšić, nego bilo ko da je, kad se nađe u toj poziciji, ima svoje viđenje kadrovskih potencijala Crne Gore, vladajuće koalicije, partije iz koje potiče i da će, siguran sam, sastaviti tim za kojeg je uvjeren da će najbolje moći da odgovori izazovima budućeg vremena. Sad kada je ostao bez imuniteta, plašili se sudbine bivšeg hrvatskog premijera Iva Sanadera ili možda novih optužbi u Italiji, bilo je jedno od novinarskih pitanja. Đukanović odgovara, takvi navodi posljedica su neprofesionalnog rada pojedinih medija. Da je iole tačno to što dio medija u Crnoj Gori, rekao bih, koji afirmišu jedan novi novinarski žanr u Crnoj Gori, takozvano krvožedno novinarstvo, priželjkuje svih ovih godina, bilo bi logično, ako me smatrate iole inteligentnim, da se borim i nogama i rukama da ostanem na funkciji koja garantuje imunitet. Umjesto toga, ja želim da napustim državnu funkciju. Dakle, savršeno mirne savjesti za sve ono što sam radio u prethodnom periodu i lišen bilo kakve tjeskobe od potencijalnih pravnih procesa koji bi se mogli povesti u Crnoj Gori ili u bilo kojoj drugoj državi vreme. Đukanović kaže da je od podjele DPS-a ta stranka u stalnim sukobima sa SMP-om, međutim nagovještava da u budućnosti ne mora da bude tako. Vjeruje da je u toku proces emancipacije političkih partija i prevazilaženja podjela. Zato mislim da teče proces približavanja i Demokratske partije socijalista sa Socijalističkom narodnom partijom i sa drugim političkim subjektima na crnogorskoj političkoj sceni. Konačno, konsenzus koji imamo oko evropskog puta Crne Gore je ubjedljiv dokaz tome. I na kraju, znači li današnja ostavka i kraj Đukanovićeve skoro dvodecenijske vladavine ili će neki novi splet okolnosti učiniti da ponovo bude dio vlasti? Ako tražite od mene da projektujem splet okolnosti za godinu, 2, 3, 5 ili 10, onda je bolje razgovarati sa Vračarom, ne sa mnom. Đukanović je 5 puta bio predsjednik vlade, u jednom mandatu i predsjednik države. Nakon pobjede na parlamentarnim izborima septembra 2006. godine povukao se sa najviših državnih funkcija, ali je za predsjednika vlade ponovo izabran 2 godine kasnije. Poštovani gledalci, evo vidjeli ste kako je gospodin Đukanović saopštio svoju odluku o povlačenju sa mjesta predsjednika vlade Crne Gore.